Poštovani vjernici i dragi poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz sunčanoga Splita koji danas slavi svog nebeskog zaštitnika Svetoga Dujma, solinskoga biskupa i mučenika iz 4. stoljeća. Svim Spličankama i Spličanima čestitamo njihov dan kao i svim današnjim svečarima. U Dalmaciji ga od milja zovu Sveti Duje, a on je i zaštitnik Splitsko-makarske nadbiskupije. Fešta Svetoga Duje stoljećima se slavi baš na današnji dan, 7. svibnja. Na trgu smo doktora Franje Tuđmana na Rivi. Sveti Duje, podrijetlom Sirijac, obrazovanje je stekao u Antiohiji. Bio je uzoran kršćanin u Saloni, glavnom gradu rimske provincije Dalmacije. Službu solinskog biskupa obavljao je od 284. do 304. godine, kada je u gradskom amfiteatru podnio mučeništvo po naredbi rimskog cara Dioklecijana, zajedno s drugim mučenicima. Odrubljena mu je glava. Pokopan je izvan gradskih zidina Salone na sjevernom groblju, danas zvanom Manastirine. Ubrzo je nad njegovim grobom izgrađena najprije kapelica, a potom u 5. stoljeću velika bazilika koju su srušili barbari 614. Kada je papa Ivan IV. Podrijetlom iz Dalmacije u 7. stoljeću poslao opata Martina da otkupi kršćane koji su postali roblje i pronađe relikvije solinskih i istarskih mučenika, među njima je pronašao kosti Svetoga Dujma. Jedan dio njegovih kostiju prenesen je u Rim, u kapelicu Svetoga Venancija unutar Lateranske bazilike, a drugi dio je 650. na inicijativu splitskog biskupa Ivana Ravenjanina prenesen iz porušene Salone u Dioklecijanov mauzolej, koji je postao katedralom. Njegovi se zemni ostaci danas nalaze u katedrali Svetoga Dujma. Jučer u 18 sati u njoj su se, već prema tradiciji, prepozit metropolitanskog kaptola u Splitu monsignor Nedeljko Ante Ančić i splitski gradonačelnik Ivo Baldazar našli kako bi otvorili moćnik Svetoga Dujma. Njegove moći nosit će se u svečanoj procesiji koja ide od katedrale Svetoga Dujma do ovoga mjesta na Rivi. Svečano euharistijsko slavlje ove će godine predvoditi monsignor dr. Đuro Hranić, đakovačko-osječki nadbiskup i metropolit u zajedništvu sa splitsko-makarskim nadbiskupom, monsignorom dr. Marinom Barišićem, te s biskupima i svećenicima metropolije i domovine. Dok procesija ne dođe do ovoga mjesta, slušat ćemo pjesme mješovitog prvostolnog zbora Svetoga Dujma te mješovitog zbora župe Gospe od zdravlja, predvođenog maestrom Don Šime Marovićem i orguljačkom pratnjom sestre maestre Mirte Škopljanac Mačine. Tu je i puhački komorni sastav Brass Quintet. Slušat ćemo i prigodna razmišljanja profesora doktora Don Ante Mateljana, koji će nas voditi kroz ovo misno slavlje, i njemu sada dajemo riječ. Ovaj sveti čin započinjemo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Molimo zajedno ispovijest vjere Hrvata katolika. Čvrsto vjerujem u Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga. Životom želim potvrditi svoj krsni savez s Bogom i tako obnoviti sveti i pradjedovski zavjet vjere u Isusa Krista i vjernosti katoličkoj crkvi. Svoju odluku polažem u bezgrešno srce presvete Bogorodice Marije. Najvjernija odvjetnice na braniku stoji,
čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. A ti, Sveti Dujme, blagoslovi naše korake na putu vjere. Naš zaštitniče blaženi, odujme slavni biskupe, nam danas budi milostiv dok hvale tvoje pjevamo. Znam da se nećeš ljutiti, Sveti Dujme, što ćemo danas u tvome slavlju, u godini obitelji i posvećenoga života, prisjetiti se osoba i događaja od prije 300 godina, kad je Gospodin svojom moćnom rukom i čudesnim zagovorom Presvete Bogorodice oslobodio narod svoj od zla prevelikoga. Želimo poslušati one koji su u tim vremenima, ne baš različitim od ovih,
odgovorili na Božji poziv i poslužili Bogu i narodu. Nek prvi od njih bude fra Pavao Vučković. Veli, braćo moja, ima vremena kad se valja Bogu pomoliti i uzeti sudbinu u svoje ruke, pa s Božijom pomoću hrabro povesti narodu slobodu, neka košta da što košta. Ako je po njegovu zakonu i s majkom Marijom, Bog će učiniti da izbjeglištvo i nevolja urode slobodom i mirom. Kad su Turci provalili u Cetinu, porobili puk i pobili fratre koji su k njima pošli na pregovore, mene ostaviše živa i odvedoše u robstvo, u Istanbul, pa sve do Bagdada, odakle sam se čudom živ vratio, da bi mogao poslužiti braći i domovini. Stao sam na branik grada, ja redovnik s molitvom, branitelji s oružjem u ruci, a svi s vjerom. Zato vam moram reći kako mi je tužno danas gledati našu domovinu. Gdje li je ponos? Gdje li je nada? Gdje li je zajedništvo? Gdje li pouzdanje u Boga i Bogorodicu, koja nam je bezbroj puta čudesno bila u pomoći? Ali baš stoga, braćo moja, sjetite se nas od prije 300 godina i osokolite se. Podignite čela i zamolite Svetog Dujma i Majku Mariju da bdiju nad vama i da vas prate. S njima, u vjeri, nadi i ljubavi, zapjevajte svojemu, našemu Spasitelju. Isuse Kriste, slava ti, slava. Thank you.
blagoslovi, Gospodine, obitelji naše, kao što si prije 17 stoljeća blagoslovio obitelj u kojoj si ponikao ti, sveti naš dujme, i kao što si prije 300 godina blagoslovio obitelj iz koje je iznikao jedan od tolikih svećenika, junaka, na ponos i diku naroda hrvatskoga i vjere kršćanske, don Ivan Filipović Grčić. On neka nam danas progovori. U vremena pohare od ruke nevjernika branio sam krst časni i slobodu zlatnu. Postavljen od nadbiskupa sveta života Stipana Kozmija za župnika Sinja, stavio sam se na čelo naroda da bih štitio i branio i kruhom s neba hranio obitelji ognjišta života. Nadahnut vjerom nisam samo branio dom i domovinu, nego se brinuo i za duše svoga povjerena stada, pa dadoh tiskati beside svrhu evanđelja nedjeljnih, što ih ispisa i složi bogoljubni fra Matija Divković iz Jelaška, u koje se sadrže mnoge stvari velevridne i korisne, kako za redovnike, tako i za svitovne ljude. Prvi sam stao uz fra Pavla, ja svećenik Božji, na zidine Sinjskoga grada pred najezdom nekrsta, i nisam posustao kad se je činilo da je sve izgubljeno. Gledajući vas danas ovdje, mislim na vjeru svih koji su životom posvjedočili istinu, koji su život položili za Boga i domovinu, od svetoga Dujma do Alojzija Stepinca, i molim s njima svima za sve vas, da vas Gospodin blagoslovi i da započne od obitelji, da i danas domu i domovini podari novih junaka i svetih svećenika, koji će biti rodu na ponos i diku, a Bogu svome na čast i na slavu. I zato s vama molim, blagoslovi Gospodine obitelji naše. Thank you.
Mario, majko moja, majko Božja, zaštiti, pomozi, zagovaraj u nevolji i oslobodi od zla. Tako si ti, Sveti Dujme, sigurno molio, tako su molili tvoji zemljaci, kršćani u Siriji, u ona davna tvoja vremena, a tako mole i danas jer su u nevolji prevelikoj, u progonstvu i zatoru. Tako su molili i Spličani, tako je molio i slavni Marko Marulić u svojoj molitvi suprotiva Turkom. Tako su prije 300 godina molili i Sinjani zbijeni na gradu pred silnom turskom vojskom. Zaštiti, majko, zaštiti nas da ne izginemo, da ne nestanemo, da nas u robstvo ne odvedu, da nas ne posrame, da sve što nam je vrijedno i sveto ne zatru. I da znate, majka vas je čula i poslušala, ne samo onda, majka čuje i uslišava, kako onda od svih strahota, tako i za domovinskog rata i danas. Majka dobro vidi i žalosno promatra kako ste opkoljeni novim zatornicima, kojima kao da je cilj uništiti sve zdravo, dobro i ono najsvetije, brak, obitelj, istinsku i nesebičnu ljubav koja donosi novi život. I znajte da današnje zlo nije manje od ondašnjega. Stoga progledajte i razmislite, kome ćete se uteći, tko će vas izbaviti od nasrtaja, laži, podmetanja, privida i zavođenja, što se oblikuju u kulturu, u zakone i uredbe koji smrde nečovještvom. U tebe se, majko, i mi danas u Splitu, i mi Hrvati, katolici, kao i Sinjani pre 300 godina pouzdajemo, i tebe zajedno sa Svetim Dujmom molimo. Zaštiti, majko, obitelji naše, sinu svome nas vodi. Thank you.
Sjećaš li se, Sveti Dujme, kako je prije 300 godina u tvojoj prvostolnici svetomisno slavlje slavio i za korizmu propovjedao fra Lovre Ljubušak, koji na riječi žene, blagomajci koja te je rodila, reče: ne govori tako, nego reci: blagoslovljen Gospodin koji te iz nevjere priveo u svoj sveti ovčinjak i dao ti milost da spoznaš koje li nade u baštini Kristovoj za one koji njemu vjeruju i u njega se uzdaju. Jer ja jesam fra Lovro, ali sam i Hasan iz Ljubuškoga, koji sam milošću Božijom spoznao Isusa i utekao od kuće da mogu Gospodinu Isusu služiti. I da znaš, žarko sam želio postati redovnik i svećenik. U Zaostrogu sam kršten i dobio ime Stjepan. U Našicama obukao redovnički habit i dobio ime Lovro. Škole sam završio u Italiji i postao profesor u Šibeniku i Splitskom sjemeništu. I napisao list Nauka krstijanskoga, latinsko-ilirsku gramatiku, a pismon od pakla kanio sve opomenuti pred zlom. Za onoga strašnog rata dragovoljno sam pošao za vojnog kapelana i pratio osloboditelje Sinja i Imotskoga. A kad su velike sile svojim dogovorom protiv volje naroda spriječile oslobođenje Hercegovine, posljedice čega osjećate i vi danas, odvažio sam se otići kući i pozvati svoje da se okrenu u vjeri kršćanskoj. Otac mi je umro, brat poginuo, a majka nije htjela od kuće. Pođe sa mnom nevjesta i njezina kćer koja postade redovnica, sestra Marija Viktorija u samostanu Svete Marije di Taurelo, tu, odmah iza ribarnice. Gospi dragoj, svakog dana zahvaljujem za obraćenje, a vas, braćo i sestre, molim. Molite za obraćenje grešnika i nevjernika, bezbožnika i raskolnika, da milosrdni Gospodin pogleda i donese radost njima i domu njihovu, jer nema sreće veće doli osjetiti ljubav Božju u Kristu Isusu, koja je po Duhu Svetom razlivena u srcima našim. Zapjevajmo zajedno: slavite Mariju. Thank you.
ovoj mjesnoj crkvi, tvojoj splitskoj crkvi Dujme. Prije 300 godina nadbiskupom bijaše svet čovjek, svećenik, redovnik Stjepan Kupili. Pa neka nam on danas progovori. Braćo moja, kako je lijepo otkrivati Božja čudesa, a ja sam ih se nagledao u vlastitom životu. Već kao biskup Trogirski obilazio sam sirotinju, pomagao i dijelio svete sakramente, osnivao sirotišta za napuštenu djecu i pribježišta za neudate majke. A prvi sam u Splitu pred 300 godina osnovao pučku kuhinju. Pa neka netko kaže da su se vremena promijenila. A za ono što je pred 300 godina bilo, reći ću vam samo jedno. Nakon čudesne Gospine pomoći obavismo zavjet. Tebi ćemo, majko, svake godine hodočastiti. Tebe ćemo kao premilu zagovornicu i odvjetnicu častiti, a kao zalog našega zavjeta i vjere na prvu obljetnicu čudesne pobjede krunu ćemo ti pokloniti, da ti čelo resi zauvijek, da nas svakda opomije da nemamo druge kraljice osim tebe, koju je presveto trojstvo okrunilo za kraljicu svih zemnika i svih nebesnika. Jer onaj narod koji tebe prizna kraljicom bit će sačuvan od pošasti i zla. Zato mi dopusti, sveti Dujme, da danas upitam tvoga i moga nasljednika pred ovim pukom. Za kim to ovaj narod ide? Tko mu put pokazuje? O pastiri naroda, Krist vam um i srce prosvjetlio da narod ovaj povedete stopama vjere, da mu korake uputite putovima mira, kako bi ga svevišnji blagosovio duhom ljubavi. Zapjevajmo stopama vjere. Sunčan dan pridonio je velikom broju štovatelja svetoga Dujma iz Splita i Splitsko-makarske nadbiskupije i šire koji su preplavili rivu. Oh.
na početku ovoga slavlja uputit će domaćin, nadbiskup i metropolit Splitsko-Makarski, monsignor dr. Marin Barišić. Braćo i sestre, slavlje svetog Dujma, biskupa i mučenika, najznačajniji je događaj zajedništva grada Splita. Zato pozdravljam su domaćina našega slavlja, gradonačelnika grada Splita, gospodina Ivu Baldasara, njegove suradnike i sve gradske vijećnike, kao i sve Splićane i Splićanke. Ujedno čestitam dan grada, a svim ovogodišnjim nagrađenim građanima uz čestitke upućujem i svoju zahvalnost. Sveti Dujam je zaštitnik grada Splita i Splitsko-Makarske nadbiskupije nekoć Salonitanske crkve. Stoga pozdravljam prvostolni kaptol, katedralnog župnika, generalnog vikara, sve svećenike, redovnike, oce provincijale, sestre provincijalke, redovnice, bogoslove, sjemništarce i sve vjernike naše biskupije. U ime svih vas, vjernika ove naše nadbiskupije, pozdravljam Dujmovu braću biskupe koji su došli uzveličati naše slavlje. Pozdravljam predstavnika Svetoga Oca u Republici Hrvatskoj, apostolskog nuncija, nadbiskupa monsignora Alessandra De Rica, predsjednika Hrvatske biskupske konferencije, zadarskog nadbiskupa monsignora Želimira Puljića, hvarskog biskupa monsignora Slobodana Štambuka, šibenskog biskupa monsignora Antu Ivasa, kotorskog biskupa monsignora Iliju Janjića, dubrovačkog biskupa monsignora Matu Uzinića, križevačkog vladiku preuzvišenog gospodina Nikolu Kekića, bjelovarsko-križevačkog biskupa monsignora Vjekoslava Huzijaka. Pozdravljam i delegate biskupa Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Na poseban način pozdravljam ovogodišnjeg predvoditelja svetog misnog slavlja, đakovačko-osječkog nadbiskupa i metropolitu monsignora Đuru Hranića, koji nam dolazi iz ravne Slavonije. Ovogodišnju proslavu svetog Dujma svojom nazočnošću počastila je i prva žena predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Koju najsrdačnije pozdravljamo. Isto tako, pozdravljam ministre u vladi Hrvatske, saborske zastupnike župana Splitsko-Dalmatinske županije gospodina Zlatka Ževrnju, sve veleposlanike i konzule, predstavnike bratskih gradova grada Splita, predstavnike kulturnih i društvenih ustanova, vojske, policije, braniteljskih udruga, gospodarstva i sve predstavnike športskih i folklornih društava. Srdačan pozdrav i svima vama, braćo i sestre, koji ste posredstvom Hrvatske televizije u domovini i svijetu povezani danas sa Svetim Dujmom i njegovom proslavom u gradu Splitu. Naš Sveti Dujam svaki dan nas pažljivo promatra i prati, čuje i sluša sa svoga zvonika. Danas, na svoju svetkovinu i dan svoga grada, silazi s oltara, napušta svoju drevnu katedralu, hodi s nama u prostor našeg svakodnevlja, naših poteškoća i jadikovki, kritika i komentara,
razgovora i karanja, humora i briga, tuge i veselja, razočaranja i obećanja, molitve i beštime, pokoje i beštime, a danas vjerujem da se ona među nama neće čuti. A tu je i grijeha, i skrušenosti, i toliko toga. Kroz sve to i sa svime time, naš sveti zaštitnik vodi nas do oltara na našoj rivi, koja danas postaje proširena Dujmova katedrala, u kojoj su prisutne sve naše institucije i uloge, osobno i zajedno. Želimo s Dujmom vidjeti sebe, bližnje, Split i domovinu, vedrim pogledom, te zborno dati hvalu i pjevati slavu Bogu. Nadbiskupe Đuro, nastavite hvalospjevom naše liturgijsko slavlje. Slava Bogu na visini. Oh.
pomolimo se. Svemogući vječni Bože, milostivo primi želje svoje crkve, da nas pomognu molitve blaženoga dujma Tvoga mučenika i biskupa, čiji rođendan za nebo slavimo. Po gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Otkrivenja svetog Ivana Apostola. Ja, Ivan, začujem glas na nebu silan. Sada nasta spasenje i snaga, i kraljestvo Boga našega, i vlast pomazanika njegova. Jer zbačen je tužitelj braće naše, koji dan i noć optuživaše pred Bogom našim. Ali oni ga pobjediše krlju jagančevom i riječu svoga svjedočanstva. Nisu ljubili života svoga sve do smrti. Zato veselite se nebesa i svi nebesnici. Riječ je Gospodnja. Ljubavi Tvojoj, Gospodine, pjevat ću do vijeka. O ljubavi Tvojoj, Gospodine, pjevat ću do vijeka. O ljubavi Tvojoj, Gospodine, pjevat ću do vijeka. Od pokoljenja do pokoljenja usta će moja obznanjivati Tvoju vjernost. Ti reče, zauvijek je sazdana ljubav moja, u nebu temelji vjernost svoju. Sklopih si zabranikom svojim, zakleh se Davidu sluzi svome. Tvoje potomstvo držat ću do vijeka, za sva koljena sazdat ću prijestolje Tvoje. Davida slugu svoga, svetim ga svojim uljem pomaza, da ruka moja svagda ostane s njime i moja ga mišica krijepi. Bit će s njime i u mome imenu rast će mu snaga. On će me zvati Oče moj, Bože moj, hridi spasa mojega. Thank you.
Čitanje prve poslanice svetoga Petra Apostola. Predragi, starješine među vama opominjem. Ja su starješina i svjedok Kristovih patnja. A zato i zajedničar slave koja se ima očitovati. Pasite povjereno vam stado Božje. Nadgledajte ga, ne prisilno, nego dragovoljno, po Božju. Ne radi prljava dobitka, nego oduševljeno. I ne kao gospodari baštine, nego kao uzori stada. Pa kad se pojavi nad pastir, primit ćete neuveli vijenac slave. Riječ Gospodnja. Gospodine s vama. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Odredi Gospodin drugih 72 učenika i posla ih po dva pred sobom u svaki grad i u svako mjesto kamo je kanio doći. Govorio im je: žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. Idite, evo, šalje vas kao janjce među vukove. Ne
nosite sa sobom nikese, ni torbe, ni obuće. I nikoga putem ne pozdravljajte. U koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. Bude li tko ondje prijatelj mira, počinut će na njemu mir vaš. Ako li ne, vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pite što se kod njih nađe. Ta vrijedan je radnik plaće svoje. Ne prelazite iz kuće u kuću. Kad u koji grad uđete, pa vas prime, jedite što vam se ponudi i liječite bolesnike koji su u njemu. I kazujte im, približilo vam se Kraljestvo Božje. Riječ Gospodnja. Slijedi propovjed đakovačko-osječkog nadbiskupa i metropolita monsinjora doktora Đure Hranića. Dragi oče nadbiskupe Marine, dragi domaćine, preuzvišeni gospodine apostolski nuncije, preuzvišeni gospodine predsjedniče Hrvatske biskupske konferencije, poštovani i dragi oci biskupi, draga braćo svećenici, redovnici i redovnice, bogoslovi, sjemeništarci, kandidatice, novaci i novakinje, Vaša ekscelencijo, gospođo predsjednice Republike Hrvatske, gospodine gradonačelniče, uvažena gospodo predstavnici državnih, županijskih i gradskih vlasti, uzvanici i gosti i nadasve draga braćo i sestre, dragi vjernici. Pred one koji mu se stavljaju na raspolaganje, Isus stavlja ozbiljne zahtjeve i poziva ih da mu se potpuno predaju. Plod toga predanja su među ostalim život i mučenička smrt svetoga Dujma, zaštitnika ovoga grada Splita i Splitsko-makarske nadbiskupije. U evanđelskom tekstu što smo ga čuli možemo razlikovati troje.
Isusov nalog, opremu koja se daje za izvršenje toga naloga i ishod ostvarenoga naloga. Evanđelist Luka pripovijeda kako Isus pred sobom slao dva po dva, i to ne samo 12 apostola, nego i drugu 72 svojih učenika. To znači da propovijedanje Evanđelja nije zadaća i poslanje samo uskoga kruga apostola, biskupa i svećenika, nego da je to poslanje svih nas kršćana. Tomu u prilog govori činjenica da 72 učenika, za razliku od 12 apostola, nisu navedena po imence, a i sam broj 72 sigurno je simboličan. Odgovara naime broju naroda, onda i kultura i tradicija poteklih od sinova biblijskog praoca Noe. Isus dakle šalje pred sobom u gradove i mjesta u koja je kanio doći dva po dva 72 svojih učenika, odnosno šalje sve nas, nas svećenike, ali i sve nas svoje vjernike. Vi mu, draga braćo i sestre, pripravljate također put, idete pred njim. Vi sami ste već svojom pojavom prvi navješta Isusa kao Krista, u vašoj obitelji, među vašim prijateljima, kolegama s kojima radite, u tvrtki kojoj pripadate, u odboru u kojem sjedite, u gradu, u državi koju vodite, među ljudima s kojima surađujemo. Svojim životnim svjedočanstvom, prisutnošću, darivanjem i radom naše je da oremo. A Isus će našu oranicu zasijati sjemenom riječi Božje. I mi tako otvaramo vrata kroz koja Isus ima doći u našu sredinu. I veoma je važno stoga kako ćemo mi, njegovi učenici, nastupiti pred ljudima kojima smo poslani. Isus nam zbog toga, kako čusmo u evanđelskom odlomku, daje i precizne upute. U tim uputama on nas, svoje učenike, 3 naziva radnicima. Najprije kaže da je žetva velika, a radnika malo. Međutim, time ne ističe samo to da je malo navjestitelja evanđelja, nego ističe ponajprije to da je mjesto za navještanje evanđelja, da to nisu samo naši crkveni prostori, nego da je mjesto navještanja evanđelja, pa čak i poglavito, naš svakodnevni ambijent u kojemu mi, njegovi učenici, svi koji smo kršteni, obavljamo svoj svakodnevni posao kojim si osiguravamo kruh za život. I potom, kaže Isus, molite dakle gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju. Radnike o kojima govori, Isus time dovodi u odnos s Bogom i s ljudima. Uz biskupe i svećenike i svaki od nas vjernika je izmoljen od Boga. Dolazi od Boga i poslani smo ljudima. Kraljevstvo Božje koje mi, vjernici, navještamo, nije naše djelo. Ono nam dolazi od Boga kao ponuda i dar. I riječ Božja koju smo poslani nositi drugima nije priopćenje našega ljudskoga umovanja. Svaki od nas krštenika smo na Božjoj njivi samo sredstvo u Božjim rukama. I Bog se služi nama ljudima, građanima, kršćanima, kao svojim sredstvima. Ona straži i želi nas imati mnogo, jer je žetva velika, a nas radnika malo. Po Božjemu planu, mi kršćani smo i u svakodnevnom građanskom životu i poslovima važni navjestitelji istine i milosti. Isus misli na svakoga od nas, te nam o tome govori kad poziva i nama govori: molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju, jer mi smo ti njegovi radnici koje on treba u svojoj žetvi.
makar nismo niti svećenici, niti časne sestre, nego obiteljski ljudi koji obavljamo različite poslove. Svećenička i redovnička zvanja su sigurno uključena u današnji Isusov poziv na molitvu za radnike u njegovoj žetvi. Zato su buđenje novih svećeničkih i redovničkih zvanja, molitva za njih i zahvalno za njih, zasigurno od velike važnosti posvuda. Iako neke biskupije u našoj domovinskoj crkvi, a među njima i ova Splitsko-makarska nadbiskupija, imaju relativno stabilan broj svećeničkih i redovničkih zvanja. No dok Isus u današnjem evanđelskom odlomku šalje 72 učenika i poziva na molitvu da Gospodin pošalje radnike u žetvu svoju, onda on danas poziva na molitvu i za sve nas kršćane, za sve nas građane ovoga grada Splita i hrvatskoga društva, da Gospodar u svakome od nas zapali svetu vatru ljubavi i odgovornosti pred Bogom i pred poviješću za svjedočki navještaj evanđelja danas, mladim generacijama, u vrijeme u kojemu govorimo o potrebi nove evangelizacije, raskršanjene i sekularizirane Europe i Hrvatske, u kojoj se tako često živi kao da Boga nema i u kojoj nam Bog nije potreban tako često da bismo oblikovali i ustrojili zajednički život, uzajamne odnose i naše zakonodavstvo. Isus moli da u nama gori vatra vjere i ljubavi, kao što je gorjela nekoć u Svetom Dujmu, te u vjernicima njegova vremena, te su oni po svom životu i svjedočanstvu uspje promijeniti lice ovoga grada i ove sredine. Ako je Salona već za vrijeme cara Dioklecijana imala svoga biskupa, to znači da je već tada značajan broj građana toga grada pripada u krugu Isusovih učenika i da je ovdje bila organizirana crkva, ali crkva koja je svojim životnim svjedočanstvom bila podrška i svome biskupu, te koja je zajedno s njim hrabro i mučenički znala umirati. Uz biskupa Dujma mučenički su umirali i građani kršćani ove sredine i bili sjeme novih kršćana. Zato, kako je, draga braćo i sestre, aktualna i važna Isusova današnja molitva za sve nas katolike, građane i ovoga grada i ovoga hrvatskoga društva, Gospodaru žetve, da pošalje i danas radnike u žetvu svoju. I kako je važna ta molitva da biskupi i svećenici ne ostanu sami i bez vaše podrške u navještaju evanđelja u svakodnevici života. Kako li je važna Isusova molitva za vas, kršćane, katolike, za naše obitelji i za našu hrvatsku mladost, koja bi trebala ulaziti u gospodarski javni život i kojoj treba omogućiti preuzimanje različitih službi, radnih mjesta i odgovornosti u ovome gradu i našem hrvatskom društvu, da ta mladost postane radnik u žetvi Gospodnjoj. Bolno je, zar ne i žalosno, gledati kako se toliki turisti dolaze diviti ljepoti, kulturi i tradiciji ove naše zemlje, a mi našu mladost, naše hrvatske mladiće i djevojke, već fakultetski obrazovane, daljemo i puštamo da odu u inozemstvo, umjesto da im omogućimo da unaprijeđuju ovu našu zemlju i društvo, te i biološki osnaže naš narod koji stari i pomalo nestaje. Pošalji, Gospodine, radnike u žetvu svoju. U ovom današnjem svečarskom ozračju, nadahnjujući se hrabrim životnim svjedočanstvom progonjene crkve Svetoga Dujma, snazi duha i riječite mučeništvu pastira biskupa Dujma i njegove crkve u Saloni, želimo danas ovdje, današnji Split i hrvatski narod, svi mi, kao i snažno korijenja, rasti u budućnost. I zato smo ovdje okupljeni.
kao Isusovi učenici danas se hranimo ovdje Isusovom riječju, Isusovim poslanjem. Žetva je velika, radnika malo. Idite, evo šaljem vas kao janjce među vukove. Ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće. U koju god kuću uđite, najprije recite mir kući ovoj. Bude li tko ondje prijatelj mira, počinuće na njemu mir vaš. Ako li ne, vratit će se na vas. Liječite bolesnike i kazujte, približilo vam se kraljevstvo Božje. Danas, draga braćo i sestre, ovdje molimo za vas katolike i kršćane u ovome gradu, koji ste već ušli u gospodarski, prosvjetni, društveni i politički život i koji ste pozvani unaprijeđivati ovaj grad, njegovo gospodarstvo, vremenita dobra, radna mjesta, otvarati nova, iskrbiti za povjerene radnike, stvarati perspektive mladima, odgajati i obrazovati djecu i mlade, istraživati, promišljati. Sveti vas Petar u današnjem drugom čitanju poziva: činite to oduševljeno, dragovoljno, ne kao gospodari baštine, nego kao uzori stada. Budite društvenu svijest, hrabrite, potičite, usmjeravajte kao dobri i zauzeti pastiri za svoje stado, ne radi prljava dobitka, nego iz ljubavi, iz osjećaja ljudske i kršćanske odgovornosti za ono što je dobro, kao Isusovi suzajedničari slave. Budite dostojni nasljednici Svetoga Dujma i Salonske crkve. Starješine među vama, veli Sveti Petar, opominjem, ja sustarješina i svjedok Kristovih patnja, a zato i zajedničar slave koja se ima očitovati. Pasite povjereno vam stado Božje. A starješine, draga braćo i sestre, koje Petar poziva, nisu samo biskupi i nismo samo mi biskupi i svećenici, odgovorni za crkvene zajednice, nego su te starješine, odnosno učenici koje Isus šalje danas u svijet, 72, to ste i vi, vjernici, ovdje među nama, oni kojima na lokalnim i na parlamentarnim izborima povjeravamo odgovornost i koji je prihvaćate. Starješinama tako često postaju i svi oni koji je legalno izabrani za sobom dovode po gradskim odjelima, državnim ministarstvima, upravu i javna poduzeća, po stranačkoj ili nekoj drugoj liniji, te ih postavljaju na ključna, a često i na sporedna mjesta svekoliko gospodarskog, kulturnog, prosvjetnog i društvenog života, ili da im za nešto zahvale, ili da ih na taj način kupe. A mi, vjernici katolici i svi kršćani koji pripadamo Isusovim učenicima, trebali bismo znati uvijek, biti sposobni pokazati da se i poslije dobivanja povjerenja na izborima može i treba čestitije, ljudskije, poštenije, na dobrobit svih, a ne samo nekih. Starješine Isusovi učenici su i oni građani vjernici koji bivaju postavljeni u nadzorne odbore u javnim, gradskim, županijskim i državnim poduzećima, predsjednici uprava i direktori, oni kojima se povjerava veća ili manja odgovornost. I Petar nas sve poziva: pasite povjereno vam stado Božje, po Božju, ne radi prljava dobitka, nego kao uzori stada. Tako nam ponestaje zauzetosti za opće dobro, tako je previše sebičnosti i egoizma, otimanja da se dođe na odgovorno mjesto, na vlast, da osiguram sebi što je moguće bolju budućnost, misleći na sebe. A Petar nas poziva da, baveći se svjetovnim poslovima, biznisom, turizmom, gospodarstvom, upravom, mislimo i na svoju dušu, pa da kad se pojavi natpastir Isus Krist,
primimo neuveli vijenac slave. I mi kršćani smo zato, učenici koje Isus šalje pred sobom u poduzeća i tvrtke, stranke, banke, škole, bolnice, javne i kulturne ustanove, da tamo mi idemo pred njim, da mu otvaramo vrata, da on, da njegova riječ, da evanđelje može i onamo doći. Nalog koji nam Isus daje je dvostruk. Liječite bolesne i bolesno, kazujte, približilo se kraljevstvo Božje. Poučavanje i liječenje i dijela kršćanske ljubavi. Dakle, briga i za tijelo i za dušu, skrb za cjelovitog čovjeka. Isus nam kaže da nas šalje kao janjce među vukove. Mi, draga braćo i sestre, svoju pozornost obično usmjerimo na riječ vukovi, pa iz nje izvodimo mnoge zaključke o ljudima. No naglasak je na tome da smo mi, Isusovi učenici, poslani kao jaganjci. Makar nam činilo koji puta da su i ljudi oko nas kao vukovi, ali mi uvijek trebamo biti i ostati kao jaganjci. Mi trebamo zadržati ovčiju čud i pred vukovima. Janje nikad ne usvaja vučje metode i vučiju čud. Isusovim učenicima se nikada ne smije i ne bi smjelo dogoditi da sadržaj kojega navještamo iznevjerimo zbog neprimjerene i loše metode. Nigdje i ni u kojim okolnostima. Šaljem vas kao janjce među vukove. Isus time želi istaknuti nenametljivost, duh poniznosti, blagosti, dobrote i požrtvovnosti u pristupu drugima, a ne želi one koji ne vjeruju. Suvremeno sekularizirano društvo i one koji zastupaju liberalne i necrkvene stavove usporediti s vukovima. To Isus ne čini. Ne radi se o susretu nas kršćana s vukovima, nego o tome da kršćanin uvijek treba ostati janje, blag i slab, kao i sveti Dujam i oni koji su s njim učenički umirali, pa i onda kad nam se čini da živimo i radimo s grabežljivim i s proždržljivim vukovima. Kršćanin zna, ako treba, biti i gubitnik. Kršćanin se nikoga i ničega ne boji. Isus želi naglasiti da mi, njegovi učenici, nećemo niti među vukovima pribjeći uporabi fizičke sile i snage, pa niti za lukavošću, nadmudrivanjem, lovcem, novcem, organizacijom koja će se baviti lukovima. Oprema kojom Isusov učenik ide u svijet, to je mir, Božja riječ, sila i snaga Duha Svetoga. To je strpljivost, blagost, dobrota, duh požrtvovnosti i ljubavi. Isus nam daje nalog da svima navještamo i u koju god kuću uđemo, najprije kažemo mir kući ovoj. Iskren, čestit, pošten, vjernik se može naći u politici i u gospodarstvu na različitim područjima života kao janje usred čopora vukova, ali njegovo poslanje uvijek pokazuje nejednakost u sredstvima, razlike između njega i mnoštva ljudi. Jer on ide bez kese, to jest bez novca, bez koverte, bez trgovine glasovima i mandatima, bez metoda svojstvenih ljudima ovoga svijeta. Draga braćo i sestre, naša je snaga u našoj slobodi, u neovisnosti u bilo kome. Naša je snaga u vjernosti Bogu. Mir koji nam od Boga dolazi daje nam snagu i preobražava naše ljudsko srce. Taj mir gradi, snaži i utvrđuje nas u našem identitetu, izgrađuje naše zajedništvo s ljudima, te više među nama nema interesa, političkih prebjega, računice, pragmatike, kupovine, obveza koje bi nas uvjetovale. Javna, gradska, županijska i državna poduzeća
prestaju biti plijen za kojega se bori i s kojim se trguje u postizbornim koalicijama. Mir koji od Boga dolazi je naša vrijednost, koja se ne da, ali baš ničim nadomjestiti. Isusov učenik je svjestan da mu Isusovo poslanje ne pruža nikakva zemaljska osiguranja, nikakvu vremenitu opskrbu, nikakvo namirenje potrepština. Isusov učenik zna da nužno nailazi na protivnosti i na poteškoće i na njih računa i za njih je spreman. Kršćanin zna da je često, koji puta čak u nekim stvarima i redovito u manjini. Svjestan je da su svijet, naše hrvatsko društvo, grad Split i drugi gradovi neprekledna polja našega rada i našega poslanja. Mi, Isusovi učenici, smo svjesni da je žetva velika i da će uvijek biti premalo radnika. Znamo da je naša jedina i ujedno najveća vrijednost samo evanđelje što ga nosimo i navještamo. Znamo da smo sredstvo u rukama Božjim i tako pristupamo i djelujemo. Svjesni da uspjeh našega djelovanja ne ovisi o nama, nego o Bogu. Isus, draga braćo i sestre, upozorava svoje učenike da im slijedi udes ili uspjeh, da će biti primljeni, ali i odbačeni te prezreni. Svi koji su zauzeti u izgradnji Kraljevstva Božjega trebaju voditi računa o mogućnosti uspjeha i progona. I mi to činimo, štujući Svetoga Dujma, znajući da one koji idu za Isusom čeka i križ, trpljenje, ali da poslije svakoga velikoga petka mora svanuti uskrsno jutro. I onaj tko se razočara u radu za Kraljevstvo Božje, taj zato ne razumije evanđelje. Tko radi za Kraljevstvo Božje, stavlja ljude pred odluku koju oni sami imaju donijeti. Draga braćo i sestre, odluka koju donosimo i koju trebamo donijeti svakodnevno pred ozbiljnijim odlukama u svakodnevici našega života, pred različitim izazovima, ta odluka je ona koja će odrediti i našu budućnost i našu vječnost. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, jednoga Gospodina Isusa Krista, jednorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu kako je
darovima koje prinosimo na oltar o slavlju Svetoga Dujma, uputimo svoju molitvu Gospodinu. Blagoslov Tvoj neka prati obitelj, izvor života. Blagoslov. Gospodine, prinosimo ti kruh kojim smo othranjeni i vino radosti koji su nam darovani za život. Po njima ti sam, po tajstvu Euharistije, po rukama svećenika dolaziš među nas. Blagoslovi našeg papu Franju, biskupa Marina, sve biskupe i svećenike, da dok nas hrane kruhom života i sami budu snaženi i vođeni Duhom Svetim, molimo te. Kruh i vino primjeli su bračni par Zvonko i Neda Franičević. Gospodine, prinosimo ti granu masline, simbol blagoslova i mira, i ulje, simbol posvećenja, zdravlja i radosti. Oni su znakovi Tvoje milosti i ostvarenja Kraljevstva Božjega među nama. Blagoslovi sve mirotvorce, sve koji se zalažu za pravdu i brinu za zdravlje tijela i posvećenje duše. Obdari ih pravom radošću i daj da vide plodove svoga zalaganja, molimo te. Maslinu i ulje prinose bračni par Frane i Marijana Peruzović. Gospodine, prinosimo ti ovo cvijeće, simbol ljepote naše domovine, i ovu svijeću, simbol žive vjere u pobjedu nad smrću, u Tvoje i naše uskrsnuće i u život vječni. Blagoslovi sve koji služe životu, a naše pokojne koji su u Tebe vjerovali i Tebe ljubili, i sve koji su život položili za slobodu i mir lijepe naše, privedi u radost života vječnoga, molimo te. Gospodine, prinosimo ti Vučedolsku golubicu, simbol nade i stradanja naše domovine, i lađu, simbol Tvoje crkve, u kojoj s Tobom plovimo prema obali vječnosti. Blagoslovi nas, Gospodine, mirom i pravdom. Našu crkvu učini jasnim znakom i sredstvom svoga spasenja, a koji su izabrani da nas vode, podsjeti da su Tebi odgovorni, molimo Te. Vučedolsku golubicu i lađicu prinijeli su Deja Škorić i Mario Šinković. Gospodine, prinosimo ti palmu i križ, simbole mučeništva, životvorne snage, žrtve ljubavi, koja sve patnike ovoga svijeta pridružuje Tvojoj žrtvi spasenja. Blagoslovi sve koji pomažu progonjene i izbjegle, mučene i zlostavljane. Patnicima iskaži svoju blizinu i ljubav, a sve zlotvore obrati istini i milosrđu, molimo te. Palmu i križ prinijeli su bračni par Hrvoje i Renata Barić, a gospođa iz Sirije.
primi, Oče nebeski, darove koje smo ti prinijeli i molite što ti ih o slavlju Svetoga Dujma upravljamo i usliši ih po Kristu gospodinu našemu. U prinosu darova svijeće i cvijeće također prinijeli su Pere Eranović, koji je sin poginulog branitelja, i Tea Knez. Thank you.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, Gospodi, žrtvu iz tvoje ruke, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svete crkve. Primi, Gospodine, blagostivo žrtve koje ti prinosimo po zaslugama blaženoga Dujma, tvoga biskupa i mučenika. Podaj da nam izmole ne prestanu tvoju pomoć po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo, Gospodine. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože. Po primjeru Isusa Krista, sveti je mučenik Dujam ispovjedio tvoje ime i krv svoju prolio. Mučenička krv očituje čudesnu tvoju snagu, kojom podupireš ljudsku nemoć i slabe ljude krijepiš da svjedoče za tebe, po Kristu našem Gospodinu. I stoga s nebeskim te silama ovdje na zemlji trajno slavimo i bez prestanka veličanstvu tvome kličemo. Uistinu, sveci Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju sam, Gospodine, navješamo. Tvoje u srcu čestavimo. Tvoj sam i dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašaša u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima, s blaženim Josipom Zaričnikom, blažene djevice Marije, sa svetim Dujmom i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor ko tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno s slugom svojim papom našim Franjom, biskupom ove mjesne crkve Marinom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi oče milostivog, sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvoje slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu je s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, Tako na nebu, tako i na
izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda. Čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Isto vam tvojim. Pružite mir jedni drugi. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan, niš potpro moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Prema Kristu Gospodinu, svetoj pričesti pristupimo s iskrenom vjerom. Ovo je za svakoga vjernika najsvetiji trenutak osobnog susreta sa svojim Spasiteljem. Biskupi i 20 svećenika poći će među vjernike, a mjesta pričešćivanja bit će obilježena. U pobožnosti srca i duše pobožno primimo Gospodina, a za vrijeme svete pričesti molit ćemo i pjevati euharistijske pjesme. Započnimo radosno pjesmom, molitvom euharistijskom Spasitelju, kruhom svojim duše naše hrani, da životom svijetlimo ko znamen, nek u našem srcu vječno plamti žar ljubavi kao sveti plamen. Dragi gledatelji, pratite prijenos mise blagdana svetoga Dujma iz Splita. U pjesmi Pohvalnici opivan je ovako: Zdravo Dujme mučeniče, Splita grada zaštitniče, upravljamo k tebi glas. Oko tvoga stola, gdje nam život krijepiš svojim tijelom, jednim srcem i ko jedna duša, Kriste Bože, molimo te smjerno. Oh, my soul.
Zdravo sjajni naš bisere, koji svjetlom svete vjere ti pokaza nama spas. U tebi je naša nada, procvat svaki našeg grada, u tebi nam pomoć sva. Nam sveti krije tvoju ljubav, žrtvu za spas svijeta, i dok oletar sjaji žarom neba, molimo te daj nam svoga svjetla. Oj pastiru, oče mili, čuvaj, brani i zakrili nas od svakog teškog zla. Zlo se svijetome kao otrov širi, razdvaja nas i obitelj ruši, ti nas spasi jer smo tvoja djeca. Jedini nas mir nam daruj tu. Živo dao si za Krista. I u okrepu za tijelo, ti nam, Gospodine Isuse, daješ okrepu duše. Danas i ovdje želimo posvjedočiti onu snagu koja se očitovala u životu i mučeništvu svetog Dujma. On se hranio s ovoga stola, od istoga kruha koji donosi onaj život što ga svijet ne poznaje. Tebe, euharistijski Isuse, koji s nama ostaješ, da nam budeš suputnik i supatnik na putu života, molimo da nam budeš okrepa i pomoć. I tebi od svega srca kličemo i sve duše pjevamo. Isus Krist, Isus Krist, kruh za život svijeta. Kličemo Kristu, sva je naša danas pozornost usmjerena na zaštitnika grada Splita, Splitsko-makarske nadbiskupije Svetog Dujma, kojemu himan kliče: živo dao si za Krista, zato sad ti kruna blista sjajna na nebesima. Živjet će uvijek,
ću ja dati. Tijelo je moje za život svijeta. Isus Hrist, pivajmo, braćo kršćani, pivajmo pismu veselo Isusu, Sinu Božjemu, prislavnom spasu našemu. Tko želi blago tišenje u svojim tugam, nevoljam, k Isusu neka pristupi, k njegovu srcu tihomu. Slušajte kako milostiv nevoljne k sebi dozivlje, dođite k meni žalosni, dođite da vas utišim. Nemojmo dakle grisima Isusu srce vriđati, iskreno dalje nastojimo ljubav za ljubav vratiti. O slavno vrilo ljubavi, Isuse spase primili, o srce naše ufanje, izvore svake milosti. Pivajmo, braćo kršćani, pivajmo pismu veselo Isusu, Sinu Božjemu, prislavnom spasu našemu. Ova je pjesma iz Velog Varoša iz Splita. Yeah.
Pomolimo se, pouzdavajući se u molitve blaženoga dujma Tvoga biskupa i mučenika, molimo te, Gospodine, da u ovim tajnama koje smo primili osjetimo pomoć za vječnost. Po Kristu, Gospodinu našem. Blagoslova otac nadbiskup uputit će riječ zahvale. Kad je bonaca, onda skoro da je more mrtvo. Kako je lijepo vidjeti plave brazde. Vjetar ih nekad čini, čine ih još većima naši ribari, naši brodovi, ali lijepo je vidjeti i zelene brazde. Evo, dragi biskupe Đuro, ti si nam danas govorio o žetvi, o radnicima, da je rada puno, kamo sreće, da bi svi imali radno mjesto. Puno je radnika na čekanju, a malo je zelenih brazda. I ovdje valovi prave ljepotu. Željeli bi da u našoj Slavoniji volovi pretvori danas u konjske snage, zaoru duboke brazde zelene, da bi imali kruha i kruha života radnika na jednom i na drugom polju. I zato, evo, slavili smo Svetog Dujma da blagoslovi naše obitelji, našeg grada Splita, grad Split, našu Splitsko-Makarsku nadbiskupiju, ali i ovu veliku obitelj, crkvu i našu domovinu. Želim, evo, svima blagoslovljen ovaj dan. Neka bude radostan
za sve, a želio bi da ga doživimo u toj radosti. Vjerujem da nas je malo žrtva približila Dujmovoj žrtvi, kako bi mogli slaviti, a da ne osjetimo malo žrtve. Nekad je to kiša, nekad je to vrućina. A ne možemo imati treće. Pa ove godine, evo, Dujam nas je preko sunca htio malo ujediniti sa svojom žrtvom. Zahvaljujem vam na izdržljivosti na ovom suncu. I još jedan put, na dobro vam svima došla Sudamija. Nakon što otac nadbiskup monsignor Đuro Hranić zazove Božji blagoslov nad sve nas, s doličnim poštovanjem pozdravit ćemo lijepu našu domovinu, a današnje bogoslužje privest kraju pohvalnom pjesmom Budi hvaljeno po sve vrijeme Isusa, Marije i Josipa, sveto i slavno ime. Oče nadbiskupe, zazovite Božji blagoslov nad nas. Gospodin s vama. Bog slava i radovanje svetaca dao vam je danas svetkovati ovaj blagdan svetoga Dujma. On neka vam udjeli svoj blagoslov. Zagovor svetoga Dujma neka vas oslobodi sadašnjih zala i primjer njegova života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Sa svima svetima uživali mir i radost vječne domovine. U njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božjega. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da s vama. Thank you.
vojni baloni s hrvatskim znakovljem, hrvatskim barjakom, pušteni su u zrak put nebeskih visina, šireći poruku mira i ljubavi, domoljublja ovoga grada, ove lijepe naše, svim ljudima dobre volje, u lijepoj našoj, a i šire. Kao što su se oni uzdigli u zrak, tako su se danas, poštovani gledatelji, i naša srca uzdigla k Bogu našemu i svetomu Dujmu, splitskom zaštitniku, zaštitniku Splitsko-makarske nadbiskupije. Sveti Duje prošetao je danas ulicama grada Splita, bio s nama na veličanstvenom euharistskom slavlju, vraća se polako u katedralu Svetoga Dujma.
Danas možemo klicati zdravo blaženi Dujme, čvrsta nado Splita, di nad svojim gradom, čuvaj ga od zla. Zdravo blaženi Dujme, zaštitniče svoje crkve, štiti našu mjesnu crkvu s nadbiskupom Marinom. Zdravo blaženi Dujme, apostole naše vjere, uzmi se za narod Boži, posjeduj za svećenstvo itd. itd. Dragi gledatelji, svečano eihoristko slavlje fešte svetoga Duje u Splitu s prethodnom procesijom je završilo. Pučko slavlje nastavlja se sve do kasne u noć kroz različite kulturno-umjetničke i druge sadržaje i ponude. Želim vam ugodan ostatak dana, još jednom svim Spličankama i Spličanima, svim slavljenicima čestitamo njihov dan, a profesoru doktoru don Anti Mateljanu zahvaljujemo na lijepim uvodnim pobudnim razmišljanjima, kao i kroz sve vrijeme što nas je vodio svojim komentarima. Srećan pozdrav iz grada slavljenika, grada Splita.